kisela, moj Allahu, učini zdravim moje tijelo, moj sluh, moj vid. Moj Allahu, utječem ti se od nevjerništva i siromaštva. Allahu, podari mi dobro zdravlje, jer kome si dao zdravlje, dao si mu veliko dobro. Zato te molim da mi daš zdravlje, kako bih ti mogao više i bolje ibadet činiti. Dobri Allahu, molim te da mi daš dobro ovog i budućeg svijeta. Naročito te molim da mi daš zdravlje, da me ozdraviš. Molim te da mi tijelo osnažiš, da mi dušu smiriš i urahatiš. To te molim, uzvišeni Allahu, pa smiluj mi se i uslišaj mi ovu dovu. Ti si Allah koji dove robova svojih uslišavaš. Dragi Allahu, tebi se samo obraćam i tebe samo molim za zdravlje, jer me ti jedini možeš ozdraviti sa svojom dobrotom i milosti. Neka ti je svemogući Allahu nebrojno hvala, jer ti si gospodar svih svjetova i stvoritelj svega što postoji na nebesima i na zemlji.